poštovani posjetitelji, dobrodošli na Grudu, dobrodošli na prijateljsku utakmicu povodom 100. rođendana maloga kluba iz velikoga mjesta, odnosno velikoga kluba iz maloga mjesta, Slavena iz Grude. Aleran i momčadi, na teren izlaze Slaven i Hajduk. Majstora skora danas će u prvom sastavu nastupiti 7 Emir Sakiti. Na klupi su sa brojem 33 Toni Sinušić u ruku ekipa. Još Vlako Macan u bijelom dresu, 55 nastupa, 7 golova. Zvonimir Beranja, 270 Vlako u Zvonimiru. Thank you.